Predlažem da prvo vratimo jednu temu, pa ćemo preći na drugu. Prva tema je Banija, potres i rad na sanaciji štete i ljudske bijede i jada, koji zbog toga nastao, što je posao hrvatske vlade, ili bi barem trebalo biti. A druga tema je sljedeća godina, sustav obrane i ove kvazi ništavne odluke Plenkovića, odnosno Milanovića. O Baniji i obnovi je ovih dana, posebno jučer, rečeno manje više sve. Ja osjećam osobnu potrebu da, nakon dvije godine strpljenja i prešutne i izravne podrške vladi, koju bi dao svakoj vladi na tom zahtjevnom projektu, da nešto kažem. Naime, i sam sam bio predsjednik vlade i sam sam imao prilike suočavati se i hvatati u koštac sa ozbiljnim, ali manjim problemima ovoga. Ali tehniku znam. I ako je volja tu, a novca ima puno više nego ranije, posao se može odraditi. Dakle, oštećeno je 38.000 objekata na Maloj Baniji ili Velikoj Baniji. Neoporabljivim je proglašeno 4.700. Izgrađeno je 6 zamjenskih obiteljskih kuća, dakle dvije godine. Za još 88 se radi. Dakle, to je stanje Anno Domini prosinac 2022. godine. Dakle, manje od 100 zgrada, odnosno kuća, je u ovom trenutku u postupku nove zgrade. Od 38.000 oštećenih objekata, drugim rečima, ispada da ih nema više od 100 u kojima se ne može živjeti. Što je možda i sjajna vijest. Možda Glina postane svjetski centar i referalni centar za konstrukcijsko inženjerstvo i protupožarne, protupotresne tehnike, jer ispada da su te kuće najotpornije na potrese, jer ih je samo 100 nastradalo. Ozbiljno, da se njima ne može živjeti. Možda Japanci dođu učiti na Baniju kako se grade kuće preko vikenda sa susjedima, kako se šaluje deka s bocom rakije. Ili možda ovo što se iznosi baš i nije istina. Ili je istina pa je strahovito porazna. Dakle, ispada da se ovdje nije napravilo ništa. Govori se o nekakve 4700 objekata gdje su provedeni nadzirani, organizirani rekonstrukcijski radovi. To može biti poštanski sandučić, može biti pola dimnjaka. Dakle, ništa. I svega 100 kuća. To je zastrašujuće malo. Dobili smo i novac iz Europske unije, da pače taj novac se štampa i dijeli nemilica, ima ga svatko kome treba, za sada. Dok bude i dok mu vrijednost ne padne, treba ga potrošiti. Mi jesmo i dalje, nakon 10 godina u Europskoj uniji, najlošiji. To su brojke. Po realizaciji dostupnih sredstava. Ne po ugovorenim sredstvama, nego po onome što smo povukli. Tu smo i dalje na dobro. To govori o nekom odnosu prema poslu, to više nije trend. To je sada zatečeno stanje. Dakle, ja za ovo ne mogu držati odgovornim nikoga, osim onoga tko je glavni i odgovorni, a to je vlast, to je vlada. Koji ima sukno, koji ima škare, koji ima krojne arke, ima sve. Kako je to moguće kad znamo da se prije skoro 30 godina, neposredno po završetku neprijateljstava i oslobođenju takozvane Republike Srpske Krajine, pristupilo obnovi koliko god kaotično i možda dizajnerski nesretno koncipirano je te male kuće bez fasada, ali se, brate, gradilo, plaćalo i to je nicalo kao gljive poslije kiše. Mnogi ljudi, odnosno većina ljudi koji su bilo šta radili u građevini je tada imalo posla nekoliko godina. I stvarno se radi. To je bilo za vrijeme Tuđmanove vlade. U vrijeme moje vlade imali smo tu nesretno, na kraju sretnu Gunju, nesretno zbog nesreća koja ih je snašla, ali u godinu dana je tamo posao stvarno napravljen. Ja to nisam smatrao nekakvim velikim izazovom. Izazovom da. Moram naglasiti, tada nije bilo europskih novaca, tada nije bilo ničega. Dakle, bio je hrvatski proračun, odnosno državni konsolidirani budžet, stalno u nekakvoj nesretnoj, prekarnoj situaciji, na rubu pucanja, na rubu kaznenih mjera, velikih svjetskih nadzornika. Dakle, morali smo jako paziti kako i na što trošimo svaku kunu, Bog da je dušu prosti, i euro. To je to što se tiče
Što se tiče Banije, nisam otišao ni jučer ni danas, otići ću odmah nakon nove godine, nisam inspektor. A iskreno govoreći, boli me da vidim da je Republika Srpska obnovila više nego što je obnovila hrvatska vlada. Ili možda malo griješim, ali to je tužno. Ali tak je.